Evo, dobro jutro svima, dobrodošli na još jednu tiskovnu konferenciju Zagrebačkog HSLS-a. Kao što znate, mi u Gradskoj skupštini nismo samo oni koji kritiziramo, često i predlažemo nekakve rješenja i nastojimo djelovati u najboljem interesu građana grada Zagreba, bez obzira ko je na vlasti. Evo, danas smo tako i uz stručnjake koje mi konzultiramo svakodnevno u HSLS-u i našeg savjeta zaštite okoliša, na ovu tiskovnu konferenciju smo pozvali i predstavnike udruge ekologija grada, koja mi se čine da su proaktivni entuzijasti koji isto djeluju na dobrobit svih građana ovog grada. Kao što znate, tema ove tiskovne konferencije smo zato fokusirali samo na pitanje otpada, iako je to pitanje koje se cijeli niz godina vrti u javnom prostoru. Očigledno, ova gradska uprava još nema nekakva rješenja koja bi urodila plodom, pa ćemo mi ovdje nastaviti i uputiti nekakve naše prijedloge gradonačelniku i gradskoj upravi šta bi trebalo u gradu Zagrebu napraviti ako hoćemo da plan gospodarenja otpada u gradu Zagrebu zaživi. Kao što znate, problem gospodarenja otpada u gradu Zagrebu je višegodišnji problem, nije nastao od jučer. Nažalost, nova gradska uprava u protekle dvije godine nije se najbolje snašla i propustila je rokove s kojima smo mogli gospodarenje otpada značajno olakšati što se tiče financija za sam grad Zagreb i nismo iskoristili predpristupne fondove. Ono što čujemo sada u javnom prostoru je prebacivanje odgovornosti na neke bivše uprave, što djelomično i stoli, ali velika je većina je programa se mogla realizirati u ovom mandatu. Kao što znate, skoro 85% sredstava projekata je pokriveno iz sredstava Europske unije. Trebala su se ishoditi građevinska dozvole za pokretanje objekata, zapravo za gradnje objekata koje bi služili gospodarenju otpada. To je propušteno jer se tražio koncept koji je najpovoljniji među u stranci Možemo i od samog gradonačelnika Tomaševića. Vidimo, evo ga, nakon dvije godine upravljanja gradom Zagrebom, vidimo pomake da je gradonačelnik i stranka Možemo evoluirali su i naučili su da teorija i praksa nisu jedno te isto i da su značajni pomaci u stavovima oko gospodarenja otpada. Vidjeli ste i sad i u zadnjem planu gospodarenja otpada najavu da ćemo od nove godine uvesti opet 90.000 kanti, samo ovaj put žutih umjesto žutih vrećica. Vrtimo se u krug, lovimo sam svoj rep, a sa druge strane vidimo je i šta nam je zapravo drago, da je i gospođa Benčić, saborska zastupnica, u zadnjem nastupu na javnoj televiziji označila da je gradnja energane nužnost u gradu Zagrebu i da bez toga neće biti cjelovitog upravljanja gospodarenjem otpada u gradu Zagrebu. Žao mi je što smo potrošili dvije godine da će to na kraju snositi posljedice toga građani grada Zagreba, jer na pristupne fondove više ne možemo računati, sve će nažalost platiti to građani od svojeg novca. Nažalost, svaka škola se plaća, tako će se platiti i ova. Ono što mi ko HSLS grada Zagreba želimo ovoga ovdje predložiti gradonačelniku, da ne gubimo opet dvije godine na iznalaženja rješenja koje su već odavno postavljeni. Kao što znate, plan postoji, plaćen je 50 milijuna tadašnjih kuna, treba ga samo provesti u djelo. Iako prošli gradonačelnik isto je to odbijao, ali mislim da je pravo vrijeme da krenemo u tom pravu. Pa ću sad predložiti gradskoj upravi ono što smo mi u HSLS-u u savjetovanje sa stručnim savjetima iznjedrili, što bi moglo ubrzati značajno rješenje problema otpada u gradu Zagrebu. Predlažemo gradskoj upravi, kako ne bi opet gradska uprava lutala daljnje sljedeće dvije godine, da pojednostavi postupak prikupljanja otpada te krene hitnu gradnju centra za gospodarenje otpadom sa energanom, sortirnicom, biokompostanom i vodeći se sljedećim smjernicama. Treba nastaviti sa započetim projektima uz nužnu prilagodbu i faziranje kako bi se projekt lakše realizirao. Ne treba bježati od situacije da se Zagreb kreditno zaduži za provedbu ovih projekata, budući da će prestati plaćati stotine milijuna
kuna godišnje privatnim obrađivačima, a istovremeno će gotovo svaki od ovih projekata sortirnica, biokompostana i centra za gospodarenje otpora s energanom biti profitabilni, čime će se vrijeme isplativosti ulaganja maksimalno skratiti. Bez gradnje centra za gospodarenje otpada nemoguće je u skorije vrijeme ostvariti ciljeve učinkovitog gospodarenja otpada, kao i zatvaranje Jakuščevca, ukoliko budemo i dalje nastojali odgađati rješenje gospodarenjem smećem. A troškovi će biti sve veći. Zato i predlažemo i samostalnu izgradnju centra za gospodarenje otpada, financiranjem iz otvorenih izvora ili pokretanjem javno-privatnog partnerstva. Pod hitno zaključenje ugovora u svrhu pokretanja energane na ostatni dio otpada u okviru mogućnosti HEP-a. Kao što znate, i prošla uprava je to gurala, ali htjela da taj sa nekakvim privatnim partnerima se progura. Mi smo se raspitali, HEP je spreman preuzeti do 180.000 tona otpada godišnje i zbrinut ga u energani kako bi dobili zapravo i besplatno grijanje za 26.000 građana grada Zagreba. Potom ono što treba pojednostaviti, što vidimo da su velike problemi u gradu Zagrebu i da se vrtimo često u krug i što ne vodi nikud, da svakih par godina mijenjamo strategiju, a resurse imamo. To je ono što ima recimo skoro u istom obliku i Pariz, to je da se razmotri prikupljanje otpada putem samo dvije kante, a miješani komunalni otpad i za recikliranje. Danas kad imamo veći broj segmentnih kanti zbog dvojbenog selektiranja otpada, potrebno je daljnje sortiranje. Jednom kantom se prikupe raznog materijala za recikliranje, pojednostavljuje se prikupljanje, a tako prikupljen otpad i tako mora na sortirnicu. Kao što znate i sami otpad koji sad sortiramo nije čist i mora na sortirnicu, s ovim bi se olakšalo građanima, a naplaćivala bi se samo po odvozu komunalnog miješanog otpada. Sigurni smo da ovakav plan ne bi imao nikakvih zapravo nedoumica ni nesuglasica ni sa Vladom Republike Hrvatske niti sa Fondom za zaštitu okoliša, i oni su sigurno to spremni poduprijeti, jer nemojmo zaboraviti da o sortiranju otpada i odvajanju otpada u gradu Zagrebu ovisi i nacionalni plan prikupljanja otpada. Evo ga, to je ono što smo mi htjeli predložiti gradonačelniku, da stavit ćemo i u pismenom obliku. A sad ću preći na onaj dio tiskovne konferencije, mišljenje udruga koje se bave, evo ga, sad cijeli niz godina, i vidim da su imali puno proaktivnih istupa u zadnje vrijeme u gradu Zagrebu u predlaganju nekih dobrih rješenja gradu Zagrebu, pa i pozivam gradonačelnika da sluša ljude koji se time bave. Evo ga, ako ništa drugo, na onoj bazi na kojoj se on do jučer bavio dok nije bio gradonačelnik. Evo, Josip, izvoli.